Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Kako je posljednja sjednica Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije ponovno održana u Topuskom, jedno od pitanja vijećnika na aktualnom satu odnosilo se i na planirana ulaganja u lječilište Topusko. Iako je ondje postignut veliki napredak, plan županije je nastaviti s novim ulaganjima i projektima. U proteklih 5 godina uloženo je jako puno financijskih sredstava u lječilište Topusko i Top Terme kako bi se podigla kvaliteta usluga, ali i kako bi se privukao veći broj turista, ističe sisačko-moslavački župan, podsjetivši kako je i nedavno otvorena još jedna investicija, odjel fangoterapije vrijedan 3,2 milijuna kuna. Upravo imenovanjem ravnatelja Moslara, doktora Moslara, za ravnatelja, a kasnije, mislim da je to bio jedan od boljih poteza, objedinjavanjem te dvije funkcije i ravnatelja i direktora, napravljen je jedan veći iskorak u ovom lječilištu, u Top Termama, i danas imamo ovdje jednu stabilnu ustanovu, jedno stabilno trgovačko društvo koje bilježi veliki napredak u broju noćenja, dolazaka pacijenata, dolazaka turista. 21% povećanja prihoda u odnosu na prošlu godinu, a prošla godina je bila dobra u lječilištu. 21% prihoda većih u odnosu na prošlu godinu u Top Termi, u prvih 10 mjeseci. Mi smo sad ostvarili prihode u 10 mjeseci u Top Termama ono što smo ostvarili u prošloj godini, ukupno. A prošla godina je bila dobra. Na župan ističe kako su potrebne i nova ulaganja, pa u idućim godinama planiraju puno projekata. Uloženo je dosta i u smještajnim kapacitetima. Obnavlja se i sada dio i u Petrovoj gori, a veliki projekt koji treba krenuti je energetska obnova upravo ovog dijela Petrove gore i lječilišta. Projekt je vrijedan 10 milijuna kuna. Također, velika ulaganja se rade na dotrajaloj toplovodnoj instalaciji, na toplinskoj stanici, podstanici i sve ostalo što je potrebno. To je dakle ipak jedna aparatura koja je stara i preko 50 godina. Imamo sreće da smo se uključili u Reward Heat, to je projekt u sklopu Obzora 2020. Ja sam bio prošli mjesec u Bolzanu gdje je bio prvi sastanak početni, 28 partnera koji raspravljaju i nalaze najnovija i najkvalitetnija rješenja na području korištenja obnovljivih izvora energije i otpadnih izvora energije. Mi ovdje u Topusku imamo jedno i drugo. Želja je i da samo mjesto Topusko, koje također ulaže u obnovu, postane svojevrsni termalni grad. No najvažnije je, ističe ravnatelj Mosler, gledati na zadovoljstvo pacijenata, pružiti kvalitetnu uslugu i ulagati u suvremenu opremu, ali i ispuniti očekivanja zaposlenika, i to kroz povećanje plaća od siječnja iduće godine. Rekonstrukcijom, odnosno gradnjom nove pruge na dionici između Zaprešića i Zaboka pojačat će se kvaliteta željezničkog prometa. Nakon potpunog dovršetka predviđa se da će putovanje između Zaboka i glavnog kolodvora u Zagrebu trajati svega 30 minuta. Tome će doprinijeti i novi vlak koji je pušten u promet. Iako je Zabački željeznički kolodvor još u gradnji, ipak se odvija putnički promet. Kako bi bio što bolji, pušten je u promet novi vlak. Danas nas veseli da smo pozvani od Končara kao proizvođača vozne garniture na redovnu, ali i promotivnu vožnju nove garniture koja će prometovati na dionici Zagreb-Zabok-Varaždin. A što se tiče stanja kolodvora, mogu reći da smo više nego zadovoljni tempom i dinamikom. Vjerojatno je investitor zadovoljan sa izvođačem. Ono što raduje je da se Hrvatske željeznice putnički promet planiraju uputiti u proceduru kroz Hrvatski sabor nabavku još 12 garnitura ovakvih vlakova. Kao što sam rekao, kod potpisivanja ugovora za izgradnju i modernizaciju i elektrifikaciju ove pruge ministru Butkoviću, ništa ne znači novi kolosijek ako neće biti vlakova. Ova pruga je najfrekventnija pruga po prevozu putnika i ljudi zaslužuju kvalitetniji prevoz, međutim siguran sam da bi i daleko više putnika od ovih 2 miliona i nešto koliko se godišnje vozi, da bi se povećao broj putnika, da se poveća broj linija, odnosno broj polazaka i dolazaka vlakova za Zagreb.
Ova nova pruga donosi vrlo mnogo prednosti u Zabok, ali i čitavu Krapinsko-Zagorsku županiju. Bez kvalitetne komunalne infrastrukture nema razvoja ni regije, ni gospodarstva. Razvijanjem komunalne infrastrukture rastu vrijednost nekretnine, znači povećavamo standard, a to sve nam poboljšava demografiju i nema iseljavanja iz mjesta u koje dolazi prometnice. Tako da gledamo s tog stajališta, mi smo jako zadovoljni, ajmo reći, početkom izgradnje pruge, jer kad ćemo doći do istočnog dijela, do Budinšćine, Hrašćine i kad ćemo doći do Hromca i Gornje Stubice, onda ćemo moći reći da smo zadovoljni. Ova nova garnitura je prilagođena tako da se u nju može uklopiti vučni vlak na električni pogon kako bi se iskoristila električna energija iz mreže na dionici do Zaboka, a nakon nje prema Varaždinu se vozi na klasični dizel elektromotorni pogon te nema prisjedanja putnika u novu kompoziciju. Prema dosadašnjim podacima, Popovača je relativno siguran i miran grad, pa njeni stanovnici mogu biti zadovoljni sa stanjem sigurnosti, ali i stanjem sigurnosti u prometu. Istaknuto je to između ostalog na Vijeću za komunalnu prevenciju grada Popovače, čiji su članovi predstavnici svih značajnijih institucija i ustanova s područja grada. Od sljedeće godine članovi Vijeća bit će i predstavnici vrtića te nove osnovne škole. Vijeće za komunalnu prevenciju grada Popovače uoči završetka godine održalo je još jednu sjednicu u kojoj su nazočili predstavnici svih značajnijih ustanova i institucija s područja grada Popovače. Mislim da je to jedna od dobrih stvari koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova organiziralo i predvidjelo, budući da se puno stvari može na ovakvim vijećima, neću reći direktno, dogovoriti bez onog službenog dopisivanja. Predstavnik policijske postaje Kutina ovom je prigodom istaknuo kako je Popovača prema pokazateljima zapravo siguran i miran grad. Stanje sigurnosti u 2019. godini je zadovoljavajuće, povoljno i moglo bi reći nešto i bolje nego 2018. godine iz razloga što je smanjen broj kaznenih djela tijekom 2019. godine, dok je razriješenost tih kaznenih djela ostala tako negdje na nivou 2018. Iako je tijekom ove godine zabilježen porast broja nesreća s ozlijeđenim osobama, predstavnik prometne policije zadovoljan je stanjem sigurnosti u prometu na području grada Popovače. Što se tiče stanja prometa i sigurnosti prometa na cestama u prvi 10 mjeseci u 2019. godini, možemo reći da je dobro i zadovoljavajuće. Do kraja godine nek ostane tak kak je i bit će dobro. Boljoj sigurnosti u nadolazećem razdoblju pridonit će izmjene u režimu javne rasvjete na području grada Popovače, istaknute ovom prigodom. Naime, ona će do kraja godine uz županijsku cestu 3124 koja prolazi područjem Popovače početi svjetliti cijelu noć. Direktor komunalnog poduzeća Popovača Marijan Belančić izvijestio je o problemima s odlaganjem otpada, a upozorio je na česte provale u mrtvačnicu u Strušcu. Znači, nekoliko puta godišnje provale, porazbijaju tamo štokove, prozore i ljudi vole ući unutra i ne znam, uživaju onda valjda. Policija je odradila svoj posao, naravno, našli su počinitelje, procesuirali, međutim, o sudstvu neću govoriti jer ono nije riješilo ništa. Belančić je ustvrdio kako je Popovača spremna za rad svoje zimske službe. Mi smo spremni, znači imamo stroje, imamo sol, agregat, sve što je potrebno, ali u ovom slučaju moram reći da mi nismo nosioci tog posla, nego ćemo se uključiti kao podizvođači. Bez obzira na to, vjerujem da na području grada Popovače neće biti nikakvih problema. Što se tiče snijega, eto, jedino možda će biti problem što snijega neće biti. Članovi Popovačkog vijeća za prevenciju suglasili su se da njegovi članovi od sljedeće godine budu i predstavnici nove osnovne škole Zorke Sever te dječjeg vrtića Popovača. Održana je 30. sjednica Odbora za financije Zagrebačke gradske skupštine, na kojoj je bila samo jedna točka dnevnog reda, a koja je izazvala raspravu članova odbora. Riječ je o izmjenama i dopunama odluke o donošenju generalnog urbanističkog plana grada Zagreba, a na tematskoj sjednici prisustvovali su svi članovi. Kako je Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja od srpnja ove godine dva puta odbilo,
te prije nekoliko dana prihvatilo izmjene i dopune odluke o donošenju generalnog urbanističkog plana od grada Zagreba, ta se točka dnevnog reda našla na 30. sjednici Odbora za financije Zagrebačke gradske skupštine. Sve primjedbe koje su prihvaćene, čije se prihvaćanje predlaže, ugrađene su u elaborat prijedloga izmjena i dopuna plana, a o svim djelomično prihvaćenim i neprihvaćenim očitovanjima, prijedlozima i primjedbama, podnosiocima je nakon utvrđivanja konačnog prijedloga izmjene i dopuna plana, a prije upućivanja ove gradske skupštine donošenje, dostavljeno pisana obavijest. Izvješće o ponovnoj javnoj raspravi je pripremljeno sukladno zakonu, objavljeno na stranicama Ministarstva graditeljstva te na mrežnim stranicama Grada Zagreba i na oglasnoj ploči. Temeljem zakona, nacrt konačnog prijedloga izmjene i dopuna plana te izvješće o ponovnoj javnoj raspravi dostavljeni su gradonačelniku na utvrđivanje, te gradonačelnik, nakon što je razmotrio i prihvatio nacrt konačnog prijedloga izmjene i dopuna plana i izvješće, utvrdio je konačni prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju GUP-a Grada Zagreba. Građani su Gradu Zagrebu uputili oko 30.000 prijedloga i primjedbi, a njih 17% je uvršteno u elaborat, što je najveći postotak u proteklih 30 godina. Što se tiče tih 31.000 primjedbi, one su obrađene i stručno valorizirane sve i 17%, cirka 17% primjedbi građana je na određeni način ili djelomično prihvaćen ili da je odgovoreno da nije potrebno prihvatiti ili odnosno bilo je čak dijela gdje nije bilo samih primjedbi. Oko 17% primjedbi je na neki način akceptirano pozitivno i ugrađeno kroz planska rješenja. Predstavljen prijedlog odluke o izmjenama i dopunama GUP-a nije dobio podršku članice skupštine Marijane Sumpor, koja je istaknula da je GUP predmet političkog trgovanja i da su izmjene i dopune rađene u vrijeme ljetnih praznika kada je većina građana na godišnjem odmoru, te nisu mogli slati svoje prijedloge. GUP je predmet političke trgovine, ali isto tako odražava budućnost građana Grada Zagreba u dugom roku. Ono što danas odlučite promijeniti u prostoru se više nikad ne može vratiti. Ako netko odluči nekakav park promijeniti u građevinsku zonu, vi znate da nikad više nećete to moći vratiti u ono prirodno stanje koje je nekad prije bilo. Tom konstatacijom ste najprije onda ono suosjećanje koje ste izrazili s ljudima, uprali ste prstom u njih, doveli ste u pitanje njihovu stručnost, kao i stručnost onih ljudi koji su očitovali ovom GUP-u. I vi kao ja nismo ove struke, pa mislim da ne možemo kompetentno raspravljati je li ovaj plan najbolji ili nije najbolji. Međutim, ja poštujem ljude koji su radili na ovome. Ovdje kad pogledate ovu suglasnost, tu suglasnost na GUP je potpisao pomoćnik ministra izvanredni profesor gospodin Milan Rezo. Meni to osobno nešto znači. Znači da postoji nekakva struka iza tog potpisa koju ja ne mogu dovoditi u pitanje. I ovaj sjednica podrškom većine članova podržala ovaj prijedlog, a krajnju odluku o GUP-u će donijeti Skupština Grada Zagreba. Gradski zastupnik Renato Petek u ovotjednom susretu s građanima posjetio je stanare Jurjevske ulice koji se već godinama svakodnevno bore s gomilom neopreznih vozača za koje kao da pješački prijelaz, ali i ograničenje brzine ne postoje. Prebrza vožnja neopreznih vozača glavni je problem stanovnika Jurjevske ulice na Gornjem gradu u Zagrebu. Rekonstrukcija postavljenog pješačkog prijelaza prije 10 godina upravo na zahtjev građana nije popravila stanje, kao ni dodatna upozorenja na cesti. Od onda oni kao da je to magnet koji ih privlači da dodaju gas ispred zebre i onda šibaju. Eto. Pogotovo na večer poslije 23 sata kad prestane voziti autobus, to nije normalno. Mi u kućama se doslovce stresemo od tih užasnih, užasnih silnih prolaza tih automobila. Apel nadležnim ustanovama da se problem prebrze vožnje Jurjevskom riješi rezultirao je postavljanjem doratne signalizacije, ali ni ona nije umanjila neopreznosti vozača koji dalje jure niz ulicu. Kombinacija nekolicine čimbenika kao što su slaba vidljivost pješaka, opasan zavoj i uska cesta najopasnije su upravo za one najmlađe koji svakodnevno koriste neki od dva postavljena pješačka prijelaza. Živim tu u Jurjevskoj već preko 15 godina i uvijek je bila ludnica, ali sad kad imam malo dijete mi je koma. I mama mi je stara i ne vidi i ljudi uredno ne staju. Nije više tak nedavno, ali su nam i pesa udarili. Makar smo stajali, evo,
unutar ovih crta od pješačkog. Na vapaj za pomoć građana rado se odazvao zastupnik Gradske skupštine Renato Petek u svom tjednom obilasku građana s Petekom petkom u pet. Prvi puta kad su me zvali, prije točno godinu i pol dana, ja sam se javio gradskom uredu sa nekoliko lokacija, bila je jedna i Jurjevska. Te gradski ured u roku 2-3 mjeseca postavio dodatnu signalizaciju, a to su znakovi koji su postavljeni, koji posebno upozoravaju na dolazak, dakle, vozila do pješačkog prelaza, a također i ove velike znakove, simbole koji se nalaze na samoj prometnici. No, evo, obaviješten sam da se zapravo ništa posebno s time nije postiglo i dalje, dakle, postoji očito navika već vozača iz podsljemenske zone koji dolaze, ali i oni sa diplomatskim tablicama, što sam mogao vidjeti nekoliko puta prolazeći, i također i onih malih autobusa Zeta koji ovdje vozi, da voze očito prebrzo, da bi se uopće mogli zaustaviti kada dođu do zebre. Stoga ću pokrenuti novu inicijativu da se nešto dodatno učini, da se ne bi dogodilo nešto slično kao što se dogodilo dolje u Botincu gdje je stradalo dijete zbog toga što se nije reagiralo na vrijeme, a više je upozorenja odaslano prema Gradskom uredu za promet koji onda mora reagirati. Stanari su se složili kako je krajnje vrijeme da se divljanje po cestama njihovog naselja regulira, i to dok nije prekasno. U povodu Svjetskog dana AIDS-a 1. prosinca u centru Zagreba organizirana je javnozdravstvena akcija na kojoj se govorilo o važnosti obilježavanja ovog dana, ali i o važnosti spolnog zdravlja s naglaskom na najnovije znanstvene spoznaje, učinkovitosti liječenja i nezaraznosti osoba koje žive s HIV-om, kao i o važnosti sveobuhvatnog pristupa prevenciji i očuvanju spolnog zdravlja mladih. U Hrvatskoj su u zadnjih 5 godina zabilježene 104 osobe novo oboljele od HIV infekcije i to čini stopu od 2,5 na 100 tisuća stanovnika. U usporedbi sa zemljama članicama Europske unije, gdje je prosjek stope 6,5 na 100 tisuća stanovnika, Hrvatska spada među zemlje niske razine pojavnosti HIV infekcije. Naša klinika je mjesto izvrsnosti i brend za liječenje tih bolesnika i doista bolesnici sa AIDS-om, sa HIV-om, sa hepatitisom dobivaju danas najbolju terapiju koju bi dobili bilo gdje u svijetu i najbolju skrb. Najbolje je testirati se. Testiranje od 2013. je dostupno svim građanima, testiranje je besplatno, anonimno, dakle možete doći bez uputnice. Prije svega mi smo kroz centar reduciramo sve ljude koji dođu i skupa s njima procjenjujemo rizik u kojem su bili. Kao pomoć osmišljena je i aplikacija Spolno zdravlje. Aplikaciju Spolno zdravlje razvili smo 2016. u suradnji i stručnu podršku Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i uz podršku Grada Zagreba. Od tada smo nekoliko puta ažurirali, zapravo cijelo vrijeme pratimo povratne informacije i mladih i korisnika i mislim da u prilog govori brojka da smo imali preko 12.000 preuzimanja aplikacije. Primamo jako puno upita. Akciju je podržao i Grad Zagreb. Grad Zagreb je prije 6,5 godina pokrenuo Checkpoint zajedno sa našom bolnicom Fran Mihaljević i profesoricom Želu, našim uredom za zdravlje uz pomoć države i farma industrije. Grad Zagreb financira 50% taj projekt. Svugdje u svijetu farma industrija to financira 50%. Kod nas, nažalost, samo sa 20%. Država sa 30%, mi 50%, ali pustimo sad i postotke, bitno je da smo zajedno. Globalni ciljevi UN-a i Svjetske zdravstvene organizacije su postizanje uklanjanja epidemije HIV infekcije, odnosno da nema novo zaraženih, nego da se nastavi liječiti one osobe koje su zaražene. No što kažu statistike? Od svih oboljelih velika većina, dakle 89% su muškarci, ima 11% žena. U 2019. godini zabilježeno je 70 novo oboljelih od HIV infekcije, od toga je 17 oboljelo od AIDS-a i 9 osoba je umrlo od AIDS-a. A u onom ukupnom razdoblju od 34 godine, od 1985. do 2019. je umrlo 222 osobe od posljedica AIDS-a. Moja stvar naziv je ovogodišnje kampanje koja se nastavlja na prošlogodišnju kampanju Meni se to ne može dogoditi, kojima je cilj osvijestiti sve građane koliko je važno čuvati spolno zdravlje.
Žumberak je danas i demografski i gospodarski zapušteno hrvatsko područje, gdje na više od 300 četvornih kilometara živi manje od 1000 stanovnika. Iseljavanje se nastavlja, a pojedina sela su bez ijednog stanovnika, dok vlasnici kuća i imanja dolaze vikendom ili za godišnji odmor. Nekadašnje su žumberačke obitelji početkom i većim dijelom prošlog stoljeća bile mnogoljudne i zato se odlazilo u svijet u potrazi za životnom egzistencijom, pa tako i iz Magovaca. Magovci su u stvari badovinci, ne? Po starom spisima. Ne? A prije bilo puno ljudi tu i djece. Poljoprivreda, to je bila, ajmo reći, dosta sirotni ljudi su bili, ne? Danas je najveći dio žumberka zarastao u draču i korov, dok se nekada sve obrađivalo, jer se na taj način u najvećem broju obitelji moglo preživjeti. Evo tu je jedno 7 kuća, pa gore badovinci, gornji i donji, to je sve bilo puno. I bavili su se stokom. Trgovali i to se sve ručno delalo. To je bila sirotinja. Učionice su nekada na Žumberku bile pune, a učenici iz Badovinaca su išli u već desetljećima zatvorenu osnovnu školu u obližnjem Kaštu. Kažem vam, to je sad sve otišlo, sela izumiru, to je žalosno. Ni vikende se više ne delaju, kako bi ljudi slabo dolazu. A Žumberak je lijep. Da, baš ta istinska ljepota Žumberka, pa makar i bez stanovnika, ono je neprolazno što će privući znatiželjnika kako bi sve to upoznao. Tome će sigurno pridonijeti i izgradnja posjetiteljskog centra Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje u Sošicama, koji se gradi sredstvima Europske unije. Očekuje se da će taj projekat potaknuti turizam i druge gospodarske aktivnosti. A i sela očekuju češći dolazak njihovih nekada stalnih stanovnika. Ako ništa drugo, barem vikendom, kad već u ostale dane nema vremena. Hrvatska rukometna reprezentacija u kolicima je prije godinu dana na turniru nacija u Portugalu osvojila srebrnu medalju. Sredinom prosinca imaju čast dovesti to elitno natjecanje u zagrebački podsused, te biti domaćin za čak 6 reprezentacija. Iako hrvatska rukometna reprezentacija u kolicima postoji tek 2 godine, već nižu uspjehe. Pa su tako prije godinu dana na turniru nacija u Portugalu osvojili srebrnu medalju, koja je ujedno i prva medalja za Hrvatsku u ovom sportu. S obzirom da je bilo prvo natjecanje, to je bio odličan rezultat. Došli smo kao nepoznanici na turnir, iznenadili smo sve, pogotovo pri tajne favorite koji su bili Nizozemci, jer su oni 2015. i 2016. osvojili turnir nacija. I mislim da sada će nam biti tim više teže jer smo domaćini, a samim tim i više nismo takva nepoznanica i druge reprezentacije će se pripremiti za nas, ali mi očekujemo najbolji mogući rezultat. U Hrvatsku stiže 6 europskih reprezentacija, a dobra vijest je da su većinom sve poznate. Ipak kapetan ima velika očekivanja. Imamo u skupini znači do Rumunjsku i Mađarsku. Znači, sa Mađarima smo igrali, tako da dobivali smo ih već 3 puta. Tako da ne bi trebalo biti problema, a Rumunji su nam jedna velika nepoznanica, ali oni sada prvi put nastupaju na turniru nacija i u rukometu u kolicima. Tako da ja se nadam da neće biti sad nešto prevelika nepoznanica, da ćemo imati nekakvi s njima problema, ali mi ćemo dati sve od sebe, mi ćemo se pripremiti, nama je cilj da mi skupinu moramo proći, a i isto tako da idemo što daleko i da u stvari budemo i pobjednici turnira nacije. U najgorem slučaju da se nađemo makar u finalu. Pa to nam je cilj, to nam je stvarno jedan veliki cilj da budemo u finalu i nadamo se da ćemo biti u finalu opet sa protivnikom koji smo igrali prošle godine Portugalom, koji nas je pobjedio i u finalu i koji nas je pobjedio u grupnoj fazi. I nama je u stvari velika želja da se ponovo s njima nađemo u finalu i da im vratimo za Portugal. Turnir nacija će se održavati od 12. do 15. prosinca u sportskoj dvorani Sutinska Vrela, a ulaz na sve utakmice je slobodan. Došli smo do kraja današnjih vijesti, poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Podsjećam vas da ovog vikenda i u vašem mjestu započinju predbožićna događanja. Posjetite neko i uživajte u predblagdanskom duhu. Želim vam ugodan večer.